Ćao videoljubci! Danas bih s vama želio podijeliti top 5 savjeta kako postići poslovni uspjeh ili postići uspjeh u bilo kojoj životnoj oblasti. Dakle, ja sam se kao i vi mnogo puta pitao kako to da neko uspije u životu, a neko ne. Neko stekne više novca, a neko manje. Kako postati uspješan? Hajde da pogledamo. Ako se bojite da ćete kiksati u poslovnom svijetu, onda poslušajte šta čuveni Lenin kaže. Kada sam bio visokom sa gospodinom Osmanagićem, shvatio sam koliko čudo može učiniti jedan čovjek sa vizijom. A gospodin Osmanagić zaista čini čudo za Visoko i okolinu u ekonomskom smislu. Zato bih vas usput pozvao da posjetite Visoko i Visočke piramide. Od Tesle i Edisona do Gatesa i Bezosa, uspješni ljudi njeguju ove osobine. Posjetite moj website i saznajte više o meni.